nova strateška okolina Europske unije, južno susjedstvo, koje obuhvaća naravno i Bliski istok i zagrebske zemlje. I fokus će biti svakako na ovo južno susjedstvo koje je sadržano i u strateškom dokumentu, strateškom kompasu Europske unije. Činjenica da je upravo gospođa Šuica izabrana s obzirom na njezino iskustvo i raniji mandat ide u prilog činjenici upravo važnosti i ozbiljnosti i kandidata, odnosno gospođe Šuice, koja će sigurno nastaviti kvalitetno raditi ovaj posao, koji je zapravo i sada evo i novi posao. Pod njezinom upravom bit će, zapravo pod njom će biti i glavna uprava za Sredozemlje. Hrvatska ima veliko iskustvo kao mediteranska zemlja, članica smo svi najvažnijih mediteranskih inicijativa, organizacija, a prije nekoliko godina postali smo isto članica Med 9. Znači, ona je također, gospođa Šuica, također zadržala i portfelj, znači jedan dio demografije koji je izuzetno važan, ne samo za Europsku uniju, nego i za Hrvatsku, i on je na visokoj ljestvici prioriteta Europske unije. A gospođa Šuica, znamo da je pokrenula niz važnih inicijativa u proteklom mandatu, tako da je ovo i potvrda i dokaz povjerenja da će tako nastaviti i u sljedećem mandatu do 2029. godine. Tako da demografska politika, koja je evropska politika Europske unije, ona dobiva time još i taj širi, ja bih rekao, horizontalni portfelj u sklopu kojega će naravno i sa drugim članovima komisije surađivati na implementaciji politika za razvoj regija Mediterana, Sredozemlja i južnog susjedstva, a taj resor naravno uključuje klimatske, pomorske, ekološke, migrantske, osobito važno i migrantske i prometne, infrastrukturne teme. Kao što sam rekao, to je važno doista i za Hrvatsku. Naše iskustvo koje imamo iz ovih, već Hrvatska je mediteranska zemlja, i naše iskustvo kroz gospođu Šuicu bit će upravo potvrđeno kroz i njezinu implementaciju iskustva i znanja kojeg je i ranije stekla. Ovdje govorimo o suradnju, znači, s najvažnijim europskim zemljama, Grčka, Italija, naravno tu je isto tako i Turska i sve one zapravo zemlje koje su koji su dio Sredozemlja, a i kroz barcelonski proces. Mi joj čestitamo doista na ovoj važnom portfelju. Izražavamo zadovoljstvo, naravno, i želimo nastavak suradnje u interesu i dobrobiti i Europske unije, ali i Hrvatske. Kada govorimo o važnosti Sredozemlja, koje je sad zapravo naše južno susjedstvo, naše neposredno susjedstvo, onda je važno istaknuti bioraznolikost, jer svaka peta od 17.000 je endemska, ali naravno i za turizam. Privlači 300 milijuna turista, 30% svih turista u svijetu, inače cijela mediteranska regija, oko pola milijarda ljudi, a kroz Mediteran prolazi 30% svjetskog prometa. Nadalje, iza Arktika, Sredozemlje područje koje je najizloženije globalnom zatopljenju i najpogođenije porastu temperature. Svima time će se baviti upravo gospođa Dubravka Šuica, jer imajući u vidu i Blisko istok, u kojem će zajedno surađivati na izgradnji Namira, zajedno sa visokom povjerenicom za vanjsku i sigurnosnu politiku Kajom Kalas, u traženju rješenja
nastavljanju procesa mirnog rješavanja bliskoistočne krize koje bi trebalo dovesti do dvodržavnog rješenja dogovora između Izraela i Palestine. Svime time će se baviti i Dubravka Šiuce zajedno u suradnji sa visokom povjerenicom za vanjsku i sigurnosnu politiku. Mediteran spaja tri kontinenta s 20 priobalnih država, 10 europskih, 5 azijskih i naravno plus Gaza, 5 afričkih. Tako da, evo, to je zapravo to.